Dinamo ništa nije prepustio slučaju ni uzvratu protiv Zagreba. Neizvjesno je bilo do 9. minute kada je Mandžukić pogodio suprotni kut vratara Škorića. Isti igrač, samo druga strana. Mandžukić je zabio i za 2-0, ubacio je Morales. Zagreb je najveću prigodu, odnosno više njih, imao u 37. minuti kada Tomislav Butina fantastično brani čak 3 pokušaja Krstanovića i Vugrineca. Odmah u idućem napadu kazna, Mario Mandžukić pogađa za 3-0, hat-trick modrog napadača. Počasni pogodak za pjesnike zabio je Vugrinec bijele točke, dok je Morales postavio konačnih 4-1. Dodajmo da je zdravstveno stanje Ilije Sivonjića, koji je jutros nakratko izgubio svijest, bolje, iz liječničke službe uvjeravaju da nema većih problema i da će Sivonjić uskoro biti natrag u sastavu modrih.